Na drugoj sjednici Savjeta prostornog plana u organizaciji Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona razmatrana je prostorna osnova sa predlogom osnovne koncepcije prostornog razvoja plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modra za period od 2016. do 2036. godine. Ovom su prilikom iznesene primjedbe, predlozi i sugestije na prezentirani planski dokument. Zajednički stav je da dokument predstavlja kvalitetnu osnovu za drugu fazu rada, izradu prednacrta prostornog plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modrac za naredne dvije decenije. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice vodi postupak izrade prostornog plana područja koji obuhvata akumulaciju Modrac, obalu akumulacije, te sva naseljena mjesta u okruženju koja se nalaze na prostoru općina Lukavac i Živinice te grada Tuzle, na površini od oko 8120 hektara. Obaveza nosioca pripreme i nosioca izrade jeste da sve iznesene primjedbe, prijedloge i sugestije ugradi u prostornu osnovu plana, čime se završava prva faza izrade prostornog plana područja posebnih obilježja. Obzirom na to da se radi o veoma značajnom planskom dokumentu, odnosno o području posebnih obilježja od značaja za kanton, prostorna osnova plana sa općim i posebnim ciljevima i osnovnom koncepcijom prostornog razvoja bit će dostupna svim zainteresiranim subjektima putem stranice vlade Tuzlanskog kantona kako bi se mogli aktivno uključiti u ovoj fazi izrade prostornog plana.